Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na kanal Gamela Sweetheart. Danas ću praviti sirnate rolnice. Recept je vrlo jednostavan, pravit ću ih sa gotovim pakovanjem lisnatog tijesta koje je potrebno prethodno po uputstvu odlediti. U međuvremenu pripremit ću fil s čime ću ih mazati ili filovati. Ovdje sam pripremila jedno jaje. Dodat ću jednu kašiku vode i to ću sada umutiti. Ovdje sam također pripremila i 100 g cheddar sira, možete koristiti i gaudu, i 50 g parmezana. Ovo ću sada sve zajedno izmiješati. I također pripremila sam i par glavica mladog luka. Dodat ću i bijeli luk u prahu. U ovu mješavinu sira dodat ću i 100 g mladog sira. Sada ću lagano pobrašniti radnu površinu i onda ću lisnato tijesto tanko razvući sa oklagijom. Ovo pakovanje lisnatog tijesta sadrži otprilike pola kilograma i podijeljeno je u 2 dijela. Tijesto ću odozgo premazati jajetom. Smjesu od sira ću ravnomjerno rasporediti preko tijesta. I sada ću lagano tijesto umotati sa ove uže strane, ovako u rolnu. Uz pomoć strune sada ću presjeći tijesto ovako otprilike na 2 cm širine. I onda ću ih redati u klep koji sam obložila sa papirom za pečenje. Sada ću rolnice premazati odozgo sa jajetom i stavit ću ih da se peku na 210 stepeni Celzijusa otprilike 15 minuta ili dok one ne dobiju lijepu svijetlu brown boju.
terovnice su se lijepo ispekle, dobile su prelijepu boju, uzmirisale su se pravo. Njih poslužite odmah ovako vruće ili mlake. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas sve!